To je nada da će ovo naše stanje biti preobraženo, da će naše suze biti obrisane, da više neće biti boli, da više neće biti plača, ratova, zla, nereda, da ćemo živjeti u svjetlu, u ljubavi vječno. Je li to ludo? Je. Ali pogledaj zanimljive karakteristike te lude nade. Evo, prvo je koju sam ja doživio i vidim kod drugih, da dok nemaš tu ludu nadu, dok su tvoje nade normalne, to su ovosvjetske nade, zapravo čovjek samo u tim normalnim nadama nije normalan, nije realan. Zašto? Jer traži od ovog svijeta nešto što mu ne može dati. Pošto je naša duboka težnja živjeti vječno i uživati maksimalno, a ja nemam onostranu nadu, onda očekujem to od ovog svijeta. Očekujem da ovaj svijet bude raj i onda postajem, mogu reći, za sebe govorim, a ti možeš za sebe, nenormalan, nerazuman, razdražljiv, ljut, a stalno me nešto podsjeća da ovdje nije raj, da ne mogu bez